Zbog lošeg vremena, čestih kiša i temperaturnih oscilacija koje traju više od 40 dana, na području Semberije u značajnoj meri je ugrožena poljoprivredna proizvodnja. Proizvođači se suočavaju sa velikim gubicima. Dugotrajne kiše i prekomjerna vlaga uticale su na pojavu rijetkih bolesti na usjevima pšenice. Ova kultura najviše je ugrožena rđom bolešću koja može izazvati pad prinosa i do 50%. Veliko prisustvo vlage i visoke temperature utjecalo je na pojavu bolesti koje se nisu javljale, mislim prevashodno na pšenicu, žuta rđa koja se nije javila, kako stručnjaci već evidentiraju, kažu 2014. godine. Velika vlažnost utiče na smanjenje prinosa i u povrtarskoj proizvodnji. Kiša neprestano pada, plodovi trunu, prskanje intenzivno u nekom vremenskom periodu kad može da se uđe sa prskalicom. Što se tiče krompira, mislim da će ove godine proizvodnja biti desetkovana zbog trulež, plemenjače. Poljoprivrednici moraju povećati ulaganja u zaštitna sredstva za ratarske usjeve, međutim veliki izdaci iziskuju i veće otkupne cijene. Cijene koje nam sad već nagovještavaju je jako minorna i nikakva i nedovoljna. Da vam kažem, ako se spominje cifra od 30-35 feniga u odnosu na ova ulaganja, u odnosu na prinos koji nećemo imati, a vjerovatno ni kvalitet, moramo biti realni. Ove strane sorte pšenica, od njih će nešto i biti. Međutim, ove domaće nekim je Bog na pomoći. Tako da preporučena cijena, odnosno cijena koja nam se predviđa, je jako mala i nedovoljna. Sve nešto ispod 50 što bi se bilo feniga po kilogramu je malo i nedovoljno. Mislim da će ove godine za poljoprivredne proizvođače povrća, da ne spominjem žitarce, pšenicu, biti jako teška s obzirom da mislim da će proizvodnja na otvorenom polju biti prepolovljena. Prinosi će biti značajno umanjeni, a prema riječima poljoprivrednika sve ovo će se odraziti i na cijenu poljoprivrednih proizvoda, zbog čega se ponovo nameće potreba za većim angažmanom vlasti u zaštiti domaće proizvodnje.